Jeste li primijetili da kad masa ljudi umire, pogotovo starih, vrlo se rijetko, zapravo gotovo nikad, ne proučava i jasno ne kaže koji je točno bio razlog smrti te osobe. I ovdje sad ne mislim samo na ovo vrijeme korone, nego i inače. Na ovaj me video potaknuo zadnji podcast Deva Osprija kojeg slušam i tamo se navodi da vrlo često ultrazvuci u vezi nekih dijelova tijela ne mogu konkretnije reći da se nešto zbiva. Na primjer rak pankreasa i tako nekih dijelova tijela koji se naprosto ne vide na ultrazvuku. Isto je stvar s mnogim sitnicama u mozgu gdje isključivo MR može reći konkretno stanje. I onda kad ljudi umru, što je meni jako važno? Dakle, kad ljudi umru, umjesto da se potomcima kaže ok, tvoja baka, tvoja mama, tvoj otac umro je zbog toga, toga i toga i probajte to kod sebe revidirati. Dakle, da potomci mogu znati od čega su točno umrli njihovi stari, što je bio problem i da oni sami ne čine te greške, da mogu puno duže živjeti za svoje potomke, međutim o tome niko u društvu ne govori. Mrtva osoba je otpisana osoba i vrlo često se oni koji ostanu trebaju u potpunosti pomiriti da je neko umro i ne ispitivati nikakva dodatna pitanja, jer kao doktori ne mogu više ništa, doktori nisu nužno znali što se događa jer osoba nije išla na preglede i tako dalje. Mislim da je ovdje odgovornost svih nas jednaka. Dakle, trebamo unaprijediti medicinu, trebamo je učiniti holističkom i trebamo brinuti puno više jedni o drugima umjesto, nema veze, to nije moja baka, to nije moja mama, nek je umrla, uopće nije bitno. Taj nedovoljni humanizam kod ljudi i način na koji je društvo posloženo mi se nimalo ne sviđa, jer tek kad naša obitelj ili mi sami ne dođemo u tu situaciju, niko ne reagira. I onda kad i poželite reagirati, a nemate se kome obratiti, još je gore. Morali bismo kao društvo biti humaniji, razmišljati o nekakvom sustavnom poboljšanju zapadne medicine da jednostavno svima bude bolje. Znam da sam možda idealist i utopist po ovom pitanju kao i po mnogim drugim pitanjima, ali bilo mi je važno ovo glasno reći.